Ja ne bih rekao da je to bilo kakav kaos, ja mislim da smo ovim zakonom koji je od 1. srpnja, koji je od 1. srpnja na prošle godine na snazi, postim ono što smo cijelo vrijeme i samom programu Vlade zacrtali, a to je taj balans ravnoteže između privatnog života naših građana i postigli balans između slobode zapravo i prava radnika u trgovinama, ali isto tako i poduzetničkih sloboda. Mislim da je taj balans i sa onim određenim iznimkama koji jesu predviđeni propisanim zakonom apsolutno postignut. Prema tome ne mogu se složiti s tom konstatacijom, ali isto tako može se vidjeti i po fiskaliziranim računima, dakle onim podacima za prvih 9 dana 2024. godine, da sve ono, ako baš gledamo nedjelju ili subotu, što, ako želite, baš tako nije potrošeno i tekako nadoknađeno upravo u ponedjeljak. Prema tome, nema tu govora da ikona gubitka, mislim što više da su upravo oni građani koji su do sad, odnosno stupanja ovog zakona, bili na neki način u obvezi raditi u trgovinama, upravo onim i tekako na dobitku. Što je sa poticajem za električna vozila, jer se od toga dostavljaju? Dakle, nije se toga odustalo. Ministarstvo, kada govorimo o poticajima, ima jako puno tema, ima jako puno programa koji jesu, ja bih mogao reći, na dnevnom redu, ali ove godine uskoro će biti, odnosno početkom ove godine uskoro ćete zapravo svim tim programima. Sastat ću se naravno s njima, kao što i Vlada, tako što i ministarstvo na kojem sam čelo voditi socijalni dijalog, tako i sa predstavnicima navedenog sindikata. Sastat ćemo se, saslušat ćemo, vidjet ćemo što možemo napraviti. Problem da nema ministra financija, vidjet ću u vas kao ministra gospodarstva, dakle, nastali su problemi sa izračunima računovođa, kako da ne mogu izračunati plaće s obzirom na zakonske promjene. Da, dužnost je, odnosno ministarstvo će to izvršiti do 19. siječnja ove godine, a sve kako bi taj kredit zatvorio do 25. siječnja ove godine, kada je u konačnici i dospijeće samoga kredita. HEP će naravno taj iznos vraćati u korist državnog proračuna, onako kako će izvršiti zapravo isporuku tog plina po onoj cijeni koja je utvrđena vrlo jasnom metodologijom, dakle samog regulatora. Eto, toliko o odlukama koje stiču.